U srcu grada Osijeka, u njegovom najvećem parku iz Zlatne slame, danas su nastajala jedinstvena umjetnička djela. Izrađivali su ih umjetnici iz Slovačke, Mađarske, Njemačke, Austrije, BiH i Meksika, pojačani domaćim snagama, uključujući i studente Osječke umjetničke akademije. Napravila sam krletku, ljudsku. Što simbolizira? Da se oslobodimo kaveza koje smo si sami stvorili. Što se sve može izraditi od slame te kako se skulpturama može iskoristiti prostor, posjetiteljima ovogodišnje slame pokazala je Marta Kramli iz Mađarske, koja je inspirirana prostorom parka kralja Tomislava odlučila izraditi ribnjak. Ovo je mali ribnjak pun riba. Ne znam da li se već može vidjeti da je to zapravo voda puna riba. Nije jako teško raditi sa slamom, ali sve ovisi od toga što želite napraviti. Ako želite napraviti nešto manje, to je puno teže nego velike predmete. Nakon 2 godine na slami je ponovno sudjelovao i Carlos Carmona Medina iz Meksika, koji je međuvremenu jedinstveni način izrade skulptura od slame proširio i izvan granica Hrvatske. Nakon mog prvog sudjelovanja na slami nastavio sam raditi u istoj tehnici i moram reći da je sjajna. Svaki puta kada pomislim na ljeto, prisjetim se odmah svojih iskustava iz Osijeka. To je vrlo romantično, ta zlatna boja ispod sunca. U sklopu slame udruga Slap organizira eko sajam na kojem svi zainteresirani imaju priliku probati i kupiti domaće proizvode lokalnih OPG-a, a građani su se po prvi puta ove godine umjetnicima priključili i u izradi skulptura. Priključilo nam se niz ljudi tu, par iz Tvrđe, ovaj koji su eto i svoje skulpture napravili, došli sa idejama. Jedan gospodin je rekao ima neku koljevku u svom podrumu i onda smo je doneli, omutali smo je u slamu i zajedno sa jednim grobom čini jednu lijepu instalaciju od koljevke pa do groba. Tema ovogodišnjeg Glend Art festivala je Feniks, a skulptura ove mitske ptice koja simbolizira novi početak, ove godine izabrana da bude spaljena na vrhuncu festivala sutra u sumrak. Ove godine je priča Feniksa, znači 2012. početak jedne nove epohe se bliži i Feniks označava i pobuđuje tu snagu, znači ka promjeni za dobro i dobrobit svih ljudi i živih bića na ovom planetu. Kroz nekih pola sata sudionici Slama Land Art festivala u rijeku Dravu pustit će vjenčiće od slame s lučicama u znak zahvalnosti za vodu bez koje ne bi bilo ni života. Slama svoja vrata posjetiteljima otvara i sutra od podneva, a za sutra je najavljeni koncert Jelene Radan. Cijena ulaznice 25 kuna.